Naše pjesme nikad nije bilo kraja, niti će ikada biti, nikad neće stati bok, ni sutra nikad nećemo prestati vjerovati. Ne zanima s ko vlada ni ko je oporbi, bitno nas isključivo samo mi i naša prava. Da li nas čeka loša budućnost ili sjajna? A budućnost je jedna svjetla točka resuršene zemlje, putem ove pjesme tražim. A već jednom poslušajte, ne zostavite nas, obične ljude, kao što sada to opet činite. Vi drugoga krivite, uništite i zadnju nadu, a ponekad ponosom i uspjehom kažu u dalekom svijetu. Hrvatske dolazi gdje sunce sja poslije kiše. A što mi imamo? Jedno veliko ništa. Što mi imamo? Jedno veliko ništa. Muka nam je gledati kako nas zapostavlja. Više godina u državnom sektoru radi najbliža rodbina. Koji gledaju samo svoje ideale, nikoga ne zanima da ih godinama nada poruka šalje. Poruka šalje. Naša vremena su hladna, hladno tlo po kom hodaš, let zima, tako da je kod nas klima, poput ljudi u našoj hladnoj zemlji, hladno lita izgleda ko obojica. Emocije se izbrisale. Balkan, Antarktika, ja lud fitilja, krpka, sanja sunčanoj zemlji, svijeto da bosne sve, da se probudi iz sna. Leti iza hladnoga polja, nema više Jadranskog mora, sve to pliva, Božja volja, krenuli mu leđe, sad ne vidimo ništa. Gledao si ledeni ulisak, je počeo svakome rasudi kako želi hoće. Kako želi hoće. A ja ležim umoran i gledam oko sebe, hvalam vjetar po licima zemlje. Ne mogu da živim, baka krivi cijeli, zašto smo kao tatak bijeli, sjedi na cijeni. Govori sebi budalo kreni, zašto samo gledaš kod telu šare na vrata, zgubio se sestri i brata, zbog hladni ljudi i vlast. Počni njima krasti, pošto su oni tebi, zašto da sjediš hladnoj sjeni, tako hladno i srce se zaladi, imaš ono nešto, zato što srce svoje toplo slijedi. A napokon oko svega nestane snijega, da sveta sjeći, a polja zlatno za mene hlada, jad poludio sreće. Sve više gledam oko sebe, mi nije uspjeh je lažo, sve više tuge, sve je nestalo kako je to počelo. Sve više mrži u ovom svijetu, prvo drugčije vjeri nas. Tužno je to kad se traži nada emigracije koji se lega svome domu i naći. Da li je to Bog kaznio ljude su počeli rasure zbog boje kože, vjere, polako nas dijele. Da, sitnice da sve ovo nestane, kad će ovo sve da prestane? Kad će ovo sve da prestane? Naravno kad ovaj svijet bude radit će brzo doći kraj. Ljudi su zaboravili Boga, sve više to pak to je droga naša zbilja. Mašta mi polako divlja vuči se s pitanja kako je sve počelo, nikad nećemo znati. Nada je jedno što ne prostaje da će biti sutra bolje, da će vlada ljubav mira, očito nekome to nije ovdje došlo u glavu. Ne može više ovako ljudi šetaju polako, kuljenica gube nadu, samo da budućnost bude bolja. Da budućnost bude bolja. Da budućnost bude bolja.